3, 2, 1, du. Neviđeno dobar show. Neviđeno dobar show. Dobar dan svima, dobrodošli u novi format Video vijesti. Ja sam Kjara, a sa mnom je Maja i danas ćemo vas izvijestiti o tjednu mobilnosti. Tjedan mobilnosti dana 20.9.2023. u sklopu tjedna mobilnosti koji se održavao od 16. do 22. rujna održana je radionica o kretanju slijepih i slabovidnih sugrađana našim gradom u organizaciji Centra za odgoj i obrazovanje Vinko Bek, mjesnog odbora Pešćenica i gradske četvrti Pešćenica Žitnjak. Na radionici se moglo isprobati kretanje uz pomoć bijelog štapa i naočala koje simuliraju oštećenje vida. Voditelji radionice bili su djelatnici centra, profesorica Ana Ujdur, profesor Marin Vukov i profesorica Maja Kević. Poslušajmo što je o svemu izjavila profesorica Ujdur. Centar Vinko Bek sudjelovao je na tjednu mobilnosti kako bi upozorio na probleme i poteškoće koje slijepe i slabovidne osobe imaju krećući se u prometu. Nakon profesorice Ujdur, naš video novinar Eron zamolio je za izjavu i predsjednika mjesnog odbora Nikolu Zdunića. Dobar dan, možete li nam se za početak samo predstaviti? Mogu, ja sam Nikola Zdunić, predsjednik vijeća gradske četvrti Pešćenica Žitnjak. Možete li nam nešto reći o ovom tjednu mobilnosti? Pa da, Europski tjedan mobilnosti je zapravo jedan tjedan koji se održava u većini europskih gradova. Ono što je cilj Europskog tjedna mobilnosti je zapravo promovirati održivo kretanje gradom, dakle što manje osobnih automobila, što više javnog prijevoza, što više pješačenja, što više bicikliranja i ono što smo mi na Pešćenici Žitnjak ove godine odlučili obilježiti taj tjedan na način zapravo da uđemo u suradnju sa Centrom za odgoj i obrazovanje Vinko Bek i baš na ovom prostoru gdje sad stojimo, dakle gdje su parkiralište i gdje je kolni ulaz u Vinko Bek, dakle plan nam je proširiti nogostup, osigurati trake za slijepe i slabovidne do Njegoševe ulice i dalje do Harambašićeve do stanice i do ulaza u Kušanovu i na taj način zapravo poboljšati mobilnost slijepih i slabovidnih osoba i budućih učenika osnovne škole za slijepe i slabovidne. Dobar dan, poštovani gledatelji, ovo je naša prva video vijest. Ja sam vaš video novinar Eron. Nadam se da vam se sviđa ovakav format vijesti i vidimo se u budućnosti. Voditeljice Maja Šutalo, Kjara Štefanac, video novinar Eron Moskarta.